Na području Policijske uprave Istarske od 2009. godine provodi se projekt Sigurna turistička destinacija, a te prve godine u projektu su sudjelovali samo austrijski i njemački policijski službenici. Ove godine na našem području boravit će ukupno 17 policijskih službenika iz 8 zemalja, što je najviše do sada. To je dobar projekt gdje se razmjenjuju iskustva hrvatske i stranih policija na područjima i zaštite turista, njihovog informiranja o stanju kako je kod nas, ako im treba bilo kakva pomoć vezano za, uvijek se mogu obratiti svojim policajcima, naravno i našim policajcima. Uz austrijske, njemačke, mađarske, poljske, slovenske, talijanske i francuske policijske službenike, u projekt će se prvi put uključiti kolege iz Nizozemske, čiji se dolazak očekuje tijekom kolovoza. Austrijski policajci tradicionalno će biti smješteni u Umagu, talijanski u Rovinju, njemački u Poreču, dok će preostali svoje dužnosti obavljati u Puli. Oni će biti u zajedničkim patrolama, bit će na ulicama, bit će po kampovima, bit će na mjestima gdje se okuplja veći broj građana, kao što su koncerti u areni, kao što su druge priredbe po gradovima, ATP Umagu. Svugdje gdje budu strani turisti, tu će biti i oni, naravno, obilazit će i kampove, bit će im dostupni za bilo kakvu informaciju. Projekt je izazvao oduševljenje turista koji su ostali ugodno iznenađeni kada su u svojim turističkim odredištima susreli policajce iz svojih zemalja. Rado su im pristupali i pitali za pomoć, te su izjavili da se odmah osjećaju sigurnije. Imali smo situacija puno što se tiče kampova, obilaska gdje su velike općenito, znači gdje ima puno cirkulacije turista, jako nam puno pomognu i tokom intervencija, na primjer ako je osoba koja je počinila prekršaj ili kazneno djelo ili nešto, ako se uhiti onda nam dođu radi prijevoda i svega. Policijski službenici posao će obavljati u svojim nacionalnim policijskim odorama u zajedničkim ophodnjama sa hrvatskim policajcima. Jer ima puno starijih osoba koje ne znaju engleski, na primjer, i onda nam oni jako, jako dobro dođu i puno nam pomognu. Jeste li već s njima bili prošlog ljeta ili prvi put? Nije prvi put, već smo surađivali, samo što i oni se mijenjaju i mi se mijenjamo, tako da s kim točno, ali jesmo, radili smo, surađivali, uvijek i zadovoljstvo. Pokazalo se da su zajedničke ophodnje najbolji način ostvarivanja kontakta sa stranim turistima, ali i da je to ujedno odličan način promoviranja Hrvatske kao sigurne turističke destinacije. Tako da projekt i dalje traje i svake godine sve bogatiji. U crkvi Svetog Franje održan je koncert komorne glazbe dobro znanih pulskih klasičnih glazbenika Davida Kumparea i Sandra Vešligaja. Duo Kumpare Vešligaj već je prošloga tjedna nastupio u Vrsaru i Medulinu, a sinoć ih je imala prilike čuti i pulska publika. Kako uvijek promišljamo o samom repertoaru kojem izvodimo i nekako se uvijek odlučimo za taj jedan ljetni repertoar koji je možda više prilagođen široj publici, tako ćemo izvoditi dijela recimo Ante Grgina, Emila Koseta, Mioa, to je sve jedna jako, iako u jednu stranu ozbiljna glazba, u drugoj stranu to je jedna zabavna glazba na neki način, odnosno jako je prihvaćena među širom publikom i uvijek oduševi repertuar kad se izvodi tako jedna kombinacija repertuara. Tu je još i, evo, da spomenem, maestra Milotija, njegova popularna fantazija za klarinet i klavir. I izvešćemo isto i jedno djelo našeg pulskog profesora i skladatelja Baške Mašehua. Prvi je ovo u nizu tradicionalnih koncerata koje organizira udruga violinista koja djeluje već gotovo 20 godina. To je jedna od najstarijih udruga koja se bavi ovom vrstom organizacija i za sebe ima puno nastupa, naravno pričamo i o seminarima i izdavačkoj djelatnosti i o promociji mladih umjetnika. Začetnik je Carlo Kumpare, to je moj otac i sad kako se on umirovio, ja sam nasljednik, evo to mi je jedna velika čast, jako mi je drago da mogu nastaviti tu, možemo slobodno reći, tradiciju. Thank you.
Na drugom koncertu udruge violinista, koji je predviđen za kraj ovog ili početak idućeg mjeseca, nastupit će mladi glazbenici. Pokrovitelji koncerata su grad Pula i turistička zajednica grada Pule. Sve je spremno za još jednu modnu poslasticu koja nas sutra očekuje u Puli. Dašak francuskog šika moći će se osjetiti ispred Arheološkog muzeja Istre u Puli, gdje je na rasporedu modna revija Stehlik Fashion Show. Deveta samostalna revija pulske dizajnerice Anje Stehlik započet će u 20 sati i 30 minuta. Ovogodišnja revija nam donosi jedan novi iskorak, znači radimo panel u suradnji sa Silueta portalom, tako da će biti razgovor sa 5 poduzetnica iz Rijeke i iz Istre. To će biti onako nešto zaista zanimljivo i nakon toga kreće fashion show. Posebnost revije da će i sama lokacija. Stehlik već nekoliko godina odlično surađuje s Arheološkim muzejem Istra, stoga će upravo stepenište renoviranog muzeja zaokružiti istarsku modnu priču. A ove godine je najviše komada do sada, znači imamo nekih 50 komada, imamo jako puno boja, detalji od perja, onako dosta su haljine fluidne, ljetne, ima nešto i večernjih, imamo mini odjela, imamo odjela za muškarce, tako da onako sve pršti bojama, onako jedan lijepi francuski štih. Kao specijalni gost u ulozi manekena pojavit će se i poznati pjevač Damir Keđo, s kojim dizajnerica surađuje već nekoliko mjeseci. Keđo će naravno u sklopu Stehlik Fashion Showa sve prisutne zabaviti i svojom glazbom. Ulaz je besplatan za posjetitelje, sljedeća mjesta su nažalost zauzeta, koliko god svi pitaju. Imamo stvarno ograničen broj sjedećih, ali stvarno svako može doći i pogledati. Hvala vam puno. Hvala.